Današnja sjednica Karlovačkog gradskog vijeća donijela je pred vijećnike 14 točaka. Dvije od njih ticale su se davanje jamstva za zaduženje gradskoj toplani. Evo što je rečeno. Prva točka bila je formalne prirode, tehnička izmjena odluke o izvršavanju proračuna, a preduvjet za drugu. Mi smo odluku o izvršavanju proračuna grada Karlovca za 2019. godinu donijeli u prosincu zajedno sa donošenjem proračuna grada Karlovca. S obzirom da grad daje jamstvo za gradsku toplanu, potrebno je u našoj odluci o izvršavanju proračuna dodati ovu jednu rečenicu koju smo ovdje naveli, a to je da će grad Karlovac u ovoj godini dati jamstva u iznosu 20 milijuna kuna za gradsku toplanu. Odbor za financije, gradski proračun i gradsku imovinu ovu je odluku podržao kao i gradsko vijeće. Uslijedilo je izvješće o drugoj točki. Ovo gradsko vijeće donijelo je u prošloj godini odluku o davanju jamstva gradskoj toplani za kredit od 20 milijuna kuna i kad smo dostavili zahtjev Ministarstvu financija, Ministarstvo financija je u međuvremenu promijenilo tumačenja u kontekstu vrste i načina davanja jamstva jedinice lokalne samouprave za tvrtke u svom vlasništvu. Ministarstvo financija i njihova pravna tumačenja sada inzistiraju na supsidijarnim jamstvima, ne na solidarnim jamstvima, bez ovjeravanja zadužnica gradske toplane i bez davanja izjave o solidarnom jamstvu. Nastavno na to mi smo zatražili od Privredne banke novu ponudu. Ponuda je neizmijenjena u kreditnim uvjetima, dakle kamatna stopa je ostala ista, jamstva su se dakle uskladila sa zahtjevima Ministarstva financija, a u međuvremenu smo odlučili da ćemo za jednu godinu skratiti rok otplate ovoga kredita. Predviđen je rok otplate glavnice i kamate kvartalno tijekom 9 godina u 36 jednakih tromjesečnih rata. Što se tiče predlagatelja, ovo je bila stvar čisto tehničke prirode, ali oporba je našla u njoj temelja za raspravu. Mi jamstvo moramo dati, to je sve jasno, ali to jamstvo bi trebalo biti potkrepljeno sa održivošću te cijele toplane. I mislim da bi to trebalo biti potkrepljeno sa jednim takvim dokumentom. Znači, mi znamo da je gradska toplana u Hrvatskoj među tri najskuplje toplane u Hrvatskoj. Tu su Vukovar, Rijeka i Karlovac, među najskupljim. Ovako, ne znamo u šta će se utrošiti tih 20 milijuna kuna. Znači, vi praktički možete potrošiti to u nadležnosti toplane samo za dvije stvari, za cjevovod ili za kalorimetre. Kako kalorimetri nisu u nikakvoj igri za bilo kakve plaćanja, osim za plaćanja iz samih džepova građana, vjerujem da se ipak ostaje samo na cjevovodima. Koliko je tih cjevovoda riješeno i da li postoji nekakva računica koliko bi to stajalo? Kao rezime mogu staviti odmah na početku da je toplana jedna rupa bez dna. Jer ako pogledamo u zadnjih desetak ili 20 čak godina, stojimo na mjestu. Dakle, ne idemo uzbok ne samo europskim nego i svjetskim zemljama u razvoju energetske politike. Na kritike i komentare odgovorila je pročelnica Malović. Dakle, kredit, prije svega gospodin Tatalović, će se koristiti za refinanciranje staroga kredita koji je imao nepovoljniju kamatu od 4% u odnosu na ovu sadašnju od 1,93% i koristit će se za rekonstrukciju vrelovodne mreže u Zvijezdi u okviru projekta Karlovac 2. Što se tiče komentara gospodina Petračića, mislim da je to sad potpuno irelevantno za ovu točku, budući da postoji propisana procedura i propisani sadržaj koji se i dokumentacija koja se Ministarstvu financija mora priložiti da bi se gradu Karlovcu odobrilo davanje jamstva za gradsku tvrtku. Jednako tako kao što je i kolega Jarnjević otvorio neke teme koje sad s ovim baš nisu u direktnoj korelaciji. Prema riječima pročelnice Malović, radi se o kreditu koji je povoljniji u odnosu na onaj koji se refinancira. To su i dokazali resorno ministarstvo koje daje suglasnost na davanje jamstva. Odluka je potom i donesena na vijeću.